Kompjuterskim izvlačenjem na znak stop birana je pozicija političkih stranaka, koalicija i nezavisnih kandidata na glasačkim listićima za oktobarske izbore. Stop. Sljedeći čučan u političkih. Na taj način svoje mjesto na listama našao je 71 politički subjekt. Savez za bolju budućnost Fahrudin Radončić nalazi se na 35. mjestu na glasačkom listiću. Redni broj 20 ima HDZ BiH, a HDZ 1990 41. mjestu. Broj 69 dodijeljen je SNSD-u. Proeuropski blok je pod brojem 47. Na broju 72 elektronski sistem u CIK-u je zablokirao. Program je sve spasio i zadržao ono što je do sad urađeno. Sada ćemo nastaviti sa 72. pozicijom, s tim što će na ekranu zbog programa pokazivati jedan. To jest, ali mi idemo dalje do kraja. Zbog sumnje javnosti u fer i korektan rad CIK-a čuli su se i prijedlozi da se sa žrijebanjem krene iz početka. Ove tehničke greške se događaju, nismo ih očekivali. Proces do broja 71 nije bio ni u jednom momentu prekinut i nije bilo nikakvih sumnji u proces. I proces do broja 71 je prema mišljenju svih članova ovdje, evo sjedimo, je potpuno validan. Još jednom je u CIK-u pokušan nastavak elektronskog izvlačenja. Stop, pozicija 74, ponovo ista stvar. Članovi CIK-a predložili su pauzu od 20 minuta kako bi se riješio tehnički problem, a nakon što ni tehnička služba te institucije nije znala ukloniti kvar, pauza je produžena za još pola sata. Službe CIK-a pripremile su se za ručno ždrijebanje političkih subjekata iz bubnja. Odluka članova CIK-a koji se povukli na kolegiji je bila da se ovaj proces nastavi na stari način kako se radilo do 2014. godine, i da pristupimo ručnom žrijebanju. A ručnim žrijebanjem odlučeno je da se SDP nađe na 92. poziciji, 82. pripala je SDS-u, a 83. DF-u. Po okončanju žrijeba prisutni politički predstavnici ocijenili su da CIK nije dovoljno pripremljen za izborni proces, te izrazili zabrinutost kako bi mogao izgledati proces brojanja glasova ako sistem bude padao bez ikakvog objašnjenja. Za članove CIK-a današnje žrijebanje je validno, iako nisu sigurni kako su nastali tehnički problemi. Da li je riječ o nestručnosti tehničke službe ili pak lošem izboru informatičke firme, utvrdit će, kako kažu, u narednom periodu.